Predstavnici boračke organizacije fudbalskog kluba Mladost i grupa mještana Puračića inicirali su sastanak sa načelnikom Edinom Delićem, na kome je razgovarano o određenim problemima i projektima koje treba realizovati na području ove mjesne zajednice. Jedan od projekata je izgradnja spomen obilježja u Puračiću. Puračić je jedina ili rijetka, ne znam ili ima još neka mjesta zajednice gdje nismo izgradili spomenik borcima proteklog rata, to je apsolutno neprihvatljivo. Ja sam već i prošle godine na samom početku mandata uočio taj problem i puno smo razgovarali sa mjesnom zajednicom i moj stav je bio da se dogovore kako će rješenje da se uradi projekat i da će općina to financirati, jer mislim da to treba završiti pod hitno. Puračić je važna tačka na našoj općini. Žrtve koje je podnio Puračić nisu nimalo zanemarive i ne smijemo se tako odnositi prema njima. Prošle godine se nismo uspjeli usaglasiti oko izgleda, forme, sadržaja spomenika i onda se pre meni obratila grupa građana iz boračkih organizacija, iz fudbalskog kluba, sa željom da daju svoj doprinos u toj problematici. Rješavanje određenih problema, prema riječima načelnika Delića, otežava činjenica da nije uspostavljena saradnja sa vijećem mjesne zajednice te da postoje određene poteškoće. U komunikaciji sa predstavnicima boračkih organizacija, grupom građana i fudbalskim klubom Mladost pronađeni su modaliteti za rješavanje pitanja izgradnje spomen obilježja za poginule borce ove mjesne zajednice. Naš cilj je da do ove jeseni, možda do Puračkog vašara, završimo spomenik koji će biti na onoj raskrsnici gdje je kružni tok, jedno lijepo izdanje koji će biti spomenik borcima i Drugog svjetskog rata i ovog proteklog rata. I već smo u izradi projektno-tehničke dokumentacije, financije su osigurane za realizaciju projekta. Samo je pitanje hoćemo stići sa procedurama i sa završetkom projekta. Puno energije ulažemo u to, vjerujemo da će biti u ovom roku urađeno, ali ako ne bude, neće dugo trajati, Puračić će dobiti ovaj spomenik. Na sastanku je bilo riječi i o radu pijace i vašara u Puračiću, obzirom da je prošle godine istekao akt na osnovu kojeg je mjesna zajednica bila organizator vašara. A svjedoci smo da je na vašaru tokom organizacije bilo mnogo problema, primjer bio funkcionisanje vašara i dakle moj stav je bio, ja sam prenio njima vrlo jasno, dakle ako neko čeka od načelnika da bude organizator vašara, onda to će biti nemoguća misija, ugrozit ćemo sam vašar. S druge strane, ako neko ima ideju kako treba riješiti vašar, moj jedini zahtjev je da bude sve po zakonu i da bude kvalitetno organizirano. I evo, mi smo raspravljali o nekim varijantama, mogućnostima. Puračanima je stalo da vašara bude, stalo je i meni da u mom mandatu ne dođe do prekida te lijepe tradicije, ali građanima moramo kazati da očigledno postoje političke snage na našoj općini i u Puračiću koje bi željele da u mom mandatu da se kaže, evo, načelnik ne da vašar, načelnik nije uspio da organizuje i tako dalje. To je jedan pokušaj, dakle, koji je evidentan, koji građani vide. Ja molim Puračane da se na neki način organiziramo, da zajednički uložimo napore, da i vašar i pijacu pokrenemo. To neće ići bez Puračana, dakle nije moguće da neko to spolja uradi, a ja ću svakako biti na njihovoj strani i sve što bude u korist građana ćemo raditi zajedno. Upoznao sam ovom prilikom Puračane o inicijativama koje će ići ove godine u Puračić, neke ću pomenuti, od rekonstrukcije ulice Avde Mujkića, rekonstrukcije Sarajevske ulice u Puračiću, rekonstrukcije trotoara ovog objekta škole kroz Puračić, izgradnje rasvjete na više lokaliteta, dakle nastavku izgradnje u sistema vodosnabdijevanja u Puračiću. Dakle, mi jednostavno idemo sa većim intenzitetom, ali toliko je zapuštenosti i u ovoj mjesnoj zajednici da će nam trebati malo vremena, ali ja očekujem kad uredimo raskrsnicu, kad stavimo novi spomenik, kad uredimo trotoare, da će već Puračić početi da poprima one slike koje mi držimo u sjećanju kada je u pitanju ovo mjesto.